Ćao tutti, io sono Silvia, a danas ću vas naučiti par stvari koje dobro znati kad ćete posjetiti Italiju. Ćao, ja sam Marija i danas ću vas naučiti par stvari koje će vas sigurno zanimati ako idete posjetiti Italiju. Talijani se pozdravljaju sa ciao ili salve. Da biste Talijanima željeli pozdraviti sa dobro jutro ili dobar dan, samo recite buongiorno. Kad ste već započeli vaše jutro u Italiji, dobro je znati da cappuccino u Italiji nikad se ne pije nakon 10 sati ujutro. Za razliku od Hrvata, Talijani piju svoju kavu na brzino i kod šanka. Sa rečenicom un tavolo per 4 persone per cortesia ćete zatražiti stol za 4 osobe u restoranu. Kako bi zatražili meni, trebate reći mi porta menu per favore. Ukoliko se odlučite za špagete, nikad sa šricom. I ukoliko ćete se odlučiti za tjesteninu, nikad s kruhom. A kako bi naručili hranu, scusi, vorremmo ordinare. Zaželite nekome dobar tek, možete mu reći buon appetito. Kako bi zatražili račun, obratite se konobarom sa il conto per favore. Zapamtite da dućani su često zatvoreni između 13 i 16 popodne, jer Talijani žele ručati doma sa svojom obitelji. Nakon cijelodnevnog razgledavanja sigurno ćete biti gladni, ali vodite račun da večer se služi od 7 do 9:30 otprilike. To je sve u ovoj maloj lekciji, ali ako želite upoznati sve čari talijanskog jezika, upišite ABC školu talijanskog jezika.